U zatonu kaotičnu situaciju prati naša reporterka Nikolina Radić. Nikolina, što se trenutno događa tamo? Vatra i dalje nije pod kontrolom. Mi se nalazimo na istoku mjesta Zaton, dakle na istočnom dijelu rive obale, na Živkovićeve obali. Ovdje se ovo kupalište zove Zvizda. Dakle, ovdje se nalazi nekoliko kuća ispod brda gdje je sad krenuo jedan krak požara se spuštati prema dolje. Vjetar je nešto slabiji, ali još uvijek na refule, na udare. Dakle, sva okolna brda su još uvijek u vatri. Vatrogasci nastoje lokalizirati vatre kojih ima na stotinu mjesta. Dakle, ne mogu na sve strane. Ljudi sami polijevaju okućnice, vidjeli smo to i ranije slikom smo pokazali. Dakle, cijelo mjesto je u jednom trenutku bilo u konfuziji, u zbrci, bježalo se čamcima, bježalo se cestovnim putem, ceste su bile zakrčene. Danas kada smo ovdje došli, zapravo je vatra prošarala cijelo mjesto. Mi smo dolazili s jednog drugog zadatka iz Knina, na cijelim Miljevačkim platom se spustio dim. Dim je bio iznad Šibenika, dakle sve do Vodica. U jednom trenutku se razmišljalo i o zatvaranju magistrale. Sada više ne mogu letjeti kanaderi, čeka se jutro, no svi se nadaju da će vatrogasci zapravo uspjeti pomoći mještanima obraniti ovu situaciju do jutra. Nikolina, godinama si pratila požare, svako ljeto gori, ali ovako nešto dugo, dugo već nismo vidjeli da vatra guta sve pred sobom, kuće, aute, da ljudi doslovno u panici bježe čamcima jer drugog puta ni nema. Zadnji veliki požar na ovom području zato raslina bio je prije 5 godina na Svetog Roka, to mještani dobro pamte, 14. kolovoza. Dakle, izgorjela su polja iznad mjesta, ali se vatra nije toliko približila kućama. Ovako veliki požar, zapravo je ovo drugi veliki požar koji ja pamtim. Onaj prvi, najveći je naravno bio onaj splitski koji je bio prije 5 godina. Tada isto bilo jako puno dima. Međutim, tada situacija nije bila takva da je vatra došla među toliko kuća, da su kuće nagorjele, izgorjele u potpunosti, da su bili ugroženi ljudski život. Ovo ovdje sada u jednom trenutku izgledalo kao apokalipsa. Dakle, kad je otišao premijer Plenković, u jednom trenutku je gorjelo i s jedne i sa druge strane zaljeva. U sredini je samo bio ovaj današnji pun mjesec. Dakle, jedan baš apokaliptičan prizor. I sama si spomenula, Nikolina, večeras je tamo stigao i premijer Plenković zajedno s ministrima, ne da zapravo može baš puno pomoći. Došli su ministri Božinović i Banožić zajedno s premijerom, obišli su vatrogasce, razgovarali su sa njima. Zapravo oni ne mogu puno pomoći u trenutku kada dođe jedna takva štićena kolona, pa još i cijela jedna kolona novinara za njima. Vatrogascima je to i prilična konfuzija na terenu. No, s druge strane, isto tako im je i pomoć, zato što znaju da nisu prepušteni sami sebi. Dakle, dovedeni su ovdje i vojnici, nekakvih 20 vojnika. Ministar Božinović će ostati ovdje cijelu noć, ostat će sa vojnicima, s vatrogascima. Takav nekakav suport ljudima ipak znači. Evo što je rekao premijer kada je posjetio Zaton. Vatrom je uništeno između 10 i 20 kuća, još uvijek se utvrđuje točan broj. Ono što je dobro, nema nikakvih ljudskih žrtava, niko nije ozlijeđen. Shvatili smo da su vremenski uvjeti vrlo loši, naime velika je suša. Zbog toga se ovaj požar ovako brzo i širio i naravno da je bio vjetar. Ovo je jedan od velikih požara. Ja moram priznati, evo ovih zadnjih 6 godina nismo imali situaciju da je izgorilo ovoliko kuća kao što je izgorilo danas. Ovdje je jako puno vatrogasaca koji su došli iz udaljenih mjesta. Malo prije bio ovdje jedan vatrogasac iz Senja. Oni se zapravo po noći ne mogu snaći pa pitaju mještane kako se snaći, kako doći do pojedinih mjesta. Mi smo za svaki slučaj okrenuli automobil tako da se možemo iz ove situacije što prije evakuirati. Hvala ti, Nikolina. Hvala Nikolini Radić i snimatelju Ivanu Stipčeviću koji su nam se javili iz ove teške situacije u Zatonu i koji će ovaj požar nastaviti pratiti i dalje i javiti nam se i na kraju emisije.